početku, nego sad tijekom razgovora u ime Matice Hrvatske. Neki su me jutros pitali zašto i Matica Hrvatska demografija, pa tko bi drugi trebao tome promišljati u velja da tebi na Hrvatska kulturna ustanova. A istina je da je baš ovaj skup i na način kako se trenutno odvija možda i tipičan primjer kako to danas u ovoj zemlji izgleda kada promišljamo tu najbolniju temu budućnosti i ove zemlje i naroda. Dakle, prvog reda više nema. Naravno, to je bolno. Kako odgovoriti kada je u pitanju proces koji traje dugo. Srećom, publika je izvrsna. Publika je najbolja moguća i to mi u stvari ne raspoložuje, oduševljava, jer ste vi oni koji ostajete iza nas. Ja se osobno smatram vrlo bogatim čovjekom, ne baš kao Pipunić, ali moje bogatstvo se sastoji od četvero njih, od kojih dvoje studira, jedno će studirati, a jedno je završeno psihologiju i naravno nema posla. No, u tom bogatstvu je u stvari tajna priče. Sustav jednosti se potpuno promijenio. Ulaskom u Europsku uniju i Bugarska je izgubila 2 milijuna stanovnika, 1,5 Poljaka je otišlo, nismo mi otok u Europi i to je trend koji je prirodan. Mi smo otok zbog nečega drugoga, zbog okruženja u kojem se nalazimo i zbog činjenice da smo mali i da nas nema tko zamijeniti. Drugi, taj prostor su popunili, kompenzirali ljudima iz drugih dijelova svijeta, bogati zapad. Kako to na koncu završi, vidjeli ste jučer u Londonu. To je jedna mogućnost kako, dakle, popuniti prostor gdje nema ljudi. A druga, vjerojatno, evo, to je današnja tema, druga je promisliti, a kako ga, dakle, održati kulturološki da ostane, i zato Matica Hrvatska, u okviru kulture koje pripadamo, a da se revitalizira. I motivirali smo da izađemo u stvari najviše profesori Lalas i Bosanac. Naravno, naši govornici s kojima smo govorili na početku neskromno, zato što su jedni drugi izvrsno pogodili ono što je u stvari i biti cijele priče. I to je to. Tu ovdje je prekasno za sve. Vi, nemojte sad mene razumjeti kao da vam govorim o tome da sam pesimist. Pače, baš zato što je prekasno, možda je to početak jedne potpuno drugačije nove priče, ali koju ćete vi realizirati. I zato ovo morate čuti i ne bježati od stvarnosti u neke druge svjetove. Prije par dana mi je najmlađa kći rekla, kaže, tata, njen najbolji prijatelj je otišao s mamom i tatom u Dublin. I oni se preko Face-a čuju. I on je jako nesretan. Kaže, sve je drugačije, on je sam, ne zna baš jako dobro engleski, ima 13 godina. I kaže, mama i tata se još kako tako dobro snalaze, kaže, ali, kaže, piše njoj, ali Lucija, ja se ovdje nikada neću snaći. Thank you.